Pa, ćao svima, godinu dana je prošlo od ovog našeg maratonskog snimanja recepata svaki dan. Nadam se da ćemo i ove godine uspjeti odraditi sve ono isto kao i prošle godine. Držite me fige. Prvi dan, šta radimo prvi dan? Pripremamo desert, slatko, da nam slatko krene, je li tako? Ja sam za vas danas pripremila recept malaga kolača. Banana, pistacija, čokolada, sočan biskvit. Mislim da ćete se oduševiti. Ove godine ćemo se više posvetiti vjerovatno dezertima nego slanim jelima, ali o tom potom vidjet ćemo. Opet ćemo raditi Tursku, opet ćemo raditi Bosnu i Hercegovinu, Balkan generalno. Nadam se da će vam se dopasti sve ono što sam vam pripremila za ovaj mjesec. Idemo odmah na posao. Ostavljam vas sa sastojcima za biskvit. I za jeli, kremu i za sve ostalo, pa ćemo vidjeti da li će vam se desert dopasti na Za kraju. biskvit će nam biti potrebna 3 jaja, jedna čaša šećera, ja sam koristila smeđi šećer, pola čašnje mlijeka, jedna čajna čaša ulja, ja sam koristila ulje lješnjika, 2,5 kašike kakaa, 1,5 čaša brašna, 2 kašike škroba ili gustina, jedan paket praška za pecivo i jedan paket vanilin šećera. Za kremu nam je potrebno 700 ml mlijeka, 1,5 kašika brašna, 2 kašike gustina, 1 čaša šećera, ja sam opet koristila smeđi šećer, 1 žumance, 1,5 kašika putera i 1 šlag pjena. Za dekoraciju će nam biti potrebno 12 banana manjih, 1 čajna čaša mlijeka kako bismo jeli pokvasili biskvit. Te će nam za čokoladnu dekoraciju biti potrebno 200 ml kreme za kuhanje, 150 g bitter čokolade, te pistacija ili lješnik za dekorisanje finalno. Prije nego što počnemo sa pravljenjem dezerta za danas, želim prije svega da čestitam svim vjernicima islamske vjeroispovijesti Ramazan Šerif Mubarek Olsun, da ovaj mjesec provedete u blagostanju sa svojima najdražima. Idemo da pravimo dezert za danas. Kao što sam već rekla, malaga torta, to jest malaga kolač, dosta banane, dosta čokolade, sočan biskvit, dobra kvalitetna krema, užitak za svako nepce, definitivno. Prvo što sam uradila jeste da sam uključila rernu na 170 stepeni, ne topli zrak, nego gore dole. Ćemo umutiti jaja i šećer. Prvo ćemo, dakle, umutiti jaja sa šećerom dok onako ne zapali. Sada ćemo nastaviti sa dodavanjem mokrih sastojaka, to jeste mlijeko, ulje. I nastavljamo sa suhim sastojcima, a to su kakao, 2,5 kašike, 1, 2,5. Zatim dodajemo brašno i ostatak jeli, suhih sastojaka. Koliko brašno? Na kraju, kada smo dodali i suhe sastojke, sve ćemo lijepo ručno pomiješati. Sada kada sam promiješala jeli, ručno smjesu za biskvit, da nema grudvica, nadam se da ih nema, sad ću slobukat. izvuću smjesu u staklenu vatrostanu posudu. Dakle, redna nam je ugrijana na 170 stepeni. Ostavljamo je smjesu u rernu i čekamo 20 minuta da bude spremna. Sada ćemo sve sastojke, osim šlag pjene i putera, ćemo sada sve sastojke lijepo skuhati.
Dakle, prvo ćemo dodati mlijeko. Uključujemo poklopac. 700 ml mlijeka. Malo ohladi. Nakon toga ćemo ga zaliti hladnim mlijekom. Te ćemo dodati krem. Kada smo ohladili biskvit, ja ću posuti mlijeko da biskvit upije. I idemo nastaviti sa premanjem kreme. U kremu koja se također ohladila ću dodati šlag sjenu. Mikserom umutiti, jeli, sve zajedno. Prije nego što krenemo na pripremanje smjese za ukrašavanje, treba, jeli, određeno vrijeme da se malo krema i biskvit povežu, tako da ću ja odmah prebaciti kremu preko biskvita. Tako da vi vidite po zemlji u kojoj se nalazite koja vam najviše odgovara. 150 grama bitter čokolade. Ja ću dodati i... You that wants to be free, I said, we are young and afraid, but life is unpredictable, can you be the one? Takes me to dinner and wine and kisses me every night. I just want somebody, somebody to love me like that. I just want somebody, somebody to love me like that. I just want somebody, somebody to love me like that. I just want somebody, somebody to love me like that. Našim današnjim dezertom, sa prvim dezertom u toku ovog jednomjesečnog programa. Nadam se da vam se dezert dopao. Ukoliko ga napravite, obavezno podijelite fotografiju, označite me, ne morate, ali eto, ukoliko se sjetite, naravno da možete. Dakle, danas smo pravili Malaga kolač. Jedva čekam da napravimo presjek, da vidimo kako je stvarno ispao i da ga probamo. Ovako izgleda zaista obećavajuće. Nadam se da vam se video dopao. Vidimo se sutra u novom videu. Hvala vam puno što ste gledali.